ekspres u kojem se špekulira zapravo još jednom istrazi europskih istražitelja u ministarstvu kulture, s obzirom da jedan od ljudi koji je sudjelovao u poslovima obnove Zagreba, sljedeći da su se predstavili dodjeljivali zapravo namještanje i za konzultante i za izvoditelje. Zar smo sumnjali da će to tako biti? Dakle, kad smo mi dobili novce od Europe? Praktički odmah. Koliko je godina prošlo? Koliko je godina prošlo od potresa? Gdje su novci? Niti novaca više nema, niti su obnovljene zgrade i nekretnine koje su se trebale obnoviti. Mi smo trenutno u jednoj od takvih. Sjetite se koliko, kada krenu difamiranja u sabornici, Andrej Plenković pitao opoziciju, pazite opoziciju, što ste vi napravili za Republiku Hrvatsku, a on je taj koji ima svu moć. Pa evo, neka on sada odgovori, gdje su europski novci, jel? I što sada ima za reći sad kada su europski istražitelji pokucali njemu na vrata i rekli, pa čuj, ti si i nas prevario, a sada tražiš poziciju za sebe, jel, u nekoj svojoj budućoj karijernoj putanji. Nema više, game over.